Croatia, without doubt. Superb. Balic. Top. Igrom naših prezadovoljan je i predsjednik države. Ja sam rekao da idem na finale. A izbornik poručuje, sport spaja ljude. Kako sam sretan bio da se razvila kompeticija između sjevera i juga, ali ne u zločestoći, u dobroti, u navijanju za svoje dečke. I u Splitu i Zagrebu. I u cijeloj Hrvatskoj, koliko čujem. U cijeloj Hrvatskoj su tako, barem do ponedjeljka, prestali biti važni neplaćeni računi, kamate, kriza, recesija, depresija. Ajmo, djeco, veliki trenutak slave stigao. Sutra potustite Francusku. Nema Vive la France, Mort la France. To je to. Uoči velikog finala protiv olimpijskih pobjednika iz Pekinga, Francuza, temperatura itekako raste u prvi plan. Danas je došlo pitanje odabira sudaca. Ulje na vatru bacio je francuski izbornik Claude Onesta izjavom da se sutra nada objektivnom suđenju, ali kako nije uvjeren da će ga Francuzi i imati. Ni u taboru naših nisu zadovoljni najavom odabira sudaca za sutrašnje finale. Buru je pokrenula vijest da će finale suditi danski suci Olsen i Pedersen. Susred dviju najboljih reprezentacija pred više od 15.000 ljudi zaslužuju najbolje sudca. To Danci koji su na prvenstvo došli kao zamjenu za švedski sudački par prema Hrvatskom rukometnom savezu ipak nisu. I potpuno nam je svejedno da može suditi bilo koji par. Da će to biti Njemci koji su jučer sudili korektno, da će biti Poljaci, da će biti Rumuni, nam je potpuno svejedno. Samo suprotstavljamo se tome da rezervni par koji je došao kao rezervni par sudi finale svjetskog prvenstva. I moram reći da na osnovu izvještaja iz preliminarnog dijela takmičenja i main rounda oni su stvarno pokazali po mišljenju naše sudičke komisije jednu top formu koja ih zadovoljava i koja im vjerovatno daje neku potencijalnu mogućnost da sude finale. Treba naglasiti da HRS ne traži nikakav sudački vjetar u leđa. Sve što se traži ono najbolje što IHF može ponuditi. U priču su se naravno uključili Francuzi. Izbornik Onesta također je izrazio zabrinutost za suđenje. On pak strahuje da će biti usmjereno protiv njegove momčadi. Vjerujem da je ako utakmica bude rezultatski neizvjesna, vrlo moguće da sudačke odluke usmjere tijek utakmice na hrvatsku stranu. No tu nemam nikakva utjecaja pa se pokušavam time ne zamarati. Da li su sudci na utakmici Francuska-Hrvatska koju je Hrvatska pobijedila bez Balića i Metičića pomogli Hrvatskoj? Recite mi jednu utakmicu gdje su sudci pomogli Hrvatskoj. Nisu nam odmogli ni na jednoj, a nisu nam pomogli, nam to ne treba. Ne treba ni jednima ni drugima i Hrvati i Francuzi pokazali su da zaslužuju mjesto u finalu, koje najbolji neka riješi igrači među sobom.